Hrvatske vojske, njihov dan, dan Hrvatske vojske, dan kopnene vojske. Drago mi je da smo još jednom obilježili ovaj simboličan dan 28. svibnja, kada je na stadionu u Kranjčevićevoj ulici bila postavljena zbor narodne garde. Ta herojska vremena stvaranja Hrvatske države, stvaranja Hrvatskih oružanih snaga i naravno političko vodstvo predsjednika Tuđmana, potporu hrvatskog naroda i naravno herojstvo hrvatskih branitelja, vojnika i policajaca. Drago mi je da danas ulažemo u Hrvatsku vojsku, u njene sposobnosti i kopnenu vojsku i mornaricu i zrakoplovstvo. U ovoj godini kada nam je došlo prvih 6 višenamjenskih borbenih aviona Rafale, kada će ih do kraja godine doći još 2, početkom iduće 4, mislim da smo dosegli nove standarde u sposobnostima Hrvatske vojske. Proračun je danas 122% veći nego što je bio 2016. kada smo krenuli i trudit ćemo se ulagati i u modernizaciju, ukupno izdvajanja za Hrvatsku vojsku i u budućnosti biti pouzdan partner i saveznik i u okviru Europske unije, u okviru NATO-a i sudjelovati u različitim međunarodnim misijama s obzirom na agresiju Rusije na Ukrajinu, s obzirom na rat u Bliskom istoku između Hamasa i Izraela, s obzirom na brojne druge ugroze, ulagati u sigurnost, bilo da je riječ o Hrvatskoj vojsci, Hrvatskoj policiji, bit će i u budućnosti prioritet našeg rada i naše vlade. Dopustite mi da izrazim zadovoljstvo i s ovim podacima koje je danas u tom kontekstu objavio Državni zavod za statistiku, dakle rast BDP-a u prvom kvartalu 3,9%. Koliko vidim u odnosu na ovo što je objavio Eurostat, to je u ovom trenutku među 23 i 24 zemlje koje su već deklarirale podatke, najviši rast unutar Europske unije, dakle odličan nastavak trenda iz prošle godine. Komisija je, kao što smo rekli, najavila projekcije rasta BDP ove godine za 3,3%, projekcije rasta vlade, Ministarstva financija su 3,5%, dakle još više, što je sjajno, po meni tako visoki rast u ovoj godini, kada ga uspoređujemo sa prosječnim projekcijama rasta za ostale članice EU, koji je 1%, ili za članice europodručja, što je 0,8%, nam daje za pravo da ćemo ispuniti našu ambiciju iz programa koji je i program za ove izbore za Europski parlament, dakle Hrvatska snažna i važna, to je dosegnuti 80-82% prosječne razvijenosti u smislu BDP-a per capita na razini Europske unije. Sada smo na 76, dostigli smo Mađarsku. Želimo da sa ovako dinamičnim rastom to realiziramo u roku koji smo sami sebi zacrtali, a to je kraj mandata naše treće vlade i time dignemo ekonomski i socijalni standard hrvatskih građana i na određeni način ostvarimo i smisao našeg članstva u Europskoj uniji. To je bila poanta, bolji pravni okvir, novo zajedničke vrijednosti, više ulaganja, veći gospodarski i socijalni standard hrvatskih građana i naravno veće poduzetničke slobode hrvatskih gospodarstvenika. Prema tome, na dobrom smo tragu, ovo je jako ohrabrujuće i u pogledu potrošnje, u pogledu ulaganja u građevinski sektor, to su dva očito parametra koji su bili najvažniji i mislim da su sve pretpostavke tu da sa ovom kombinacijom mjera koje smo donosili u krizama smo očuvali socijalnu koheziju, subvencioniranjem energenata pomogli i građanima i gospodarstvu, a onda se to reflektira na ovako snažnom rastu koji je itekako ohrabrujući i dobar, evo, vjetar u leđa na početku novog mandata naše vlade. Evo, ako imate još nešto. Jeste li zabrinuti baš zbog te činjenice da je upravo osobna potrošnja ono što generira takav BDP? To je dobra stvar što građani mogu trošiti jer imaju veće plaće, ali znači da i cijene rastu. Pa ne bih rekao, inflacija ide prema dolje. Čuli ste ministra Primorca jučer i prošli tjedan, dakle mi očekujemo da će stopa inflacije se dalje smanjivati, da će ona usporavati. Što se tiče potrošnje, ljudi troše više jer imaju veće plaće. I tu se potvrđuje naša teza da u naša dva mandata rast cijena nije potrošio plaće, nije pojao rast plaća, naprotiv, realan rast plaća u 8 godina je 37%, a samo u zadnjih godinu dana, kada gledate rast plaća u odnosu na inflaciju, onda je realan rast plaća
negdje između 12-13%, 12,5%, 12,7%. Prema tome, ljudi mogu se više toga priuštiti, a ovaj ogroman investicijski ciklus koji se reflektira u glavnom gradu Zagrebu, dakle ja sam samo neki dan spominjao, samo u zdravstvene ustanove u Zagrebu ulažemo 800 milijuna eura trenutno. Obnavljaju se škole, vrtići, fakulteti, državne zgrade, sakralni objekti, Banovina se obnavlja. Ogromne su investicije diljem Hrvatske u prometnu infrastrukturu, energetsku infrastrukturu, ulaganja u turizam na obali su itekako velika, prema tome Hrvatska je u jednom jako dobrom razvojnom trenutku i zato ljudi imaju naravno i veće plaće. Ako je ovaj podatak koji smo vidjeli prošloga tjedna da je povećana plaća veljača u odnosu na ožujak, odnosno na veljaču 78 eura viša, da su nam prosječne plaće u mandatu narasle apsolutnom iznosu 577 eura, to je 77%, plaća je bila 749 eura, da smo u situaciji da danas u Hrvatskoj, bili smo jutro na sastanku na kongresu, odnosno saboru nezavisnog sindikata Hrvatske, pa sam ažurirao i svoje informacije, danas je u Hrvatskoj 1.720.000 osiguranika. 1.720.000 ljudi radi. Tih 1.720.000, 80% njih radi na neodređeno vrijeme. Dakle, ima sigurnost svog radnog mjesta. Samo 20% radi na određeno vrijeme. Istodobno, po prvi put ikad nam je broj nezaposlenih ispod 89.000. Danas je 88.400, ovako nešto. Dakle, nezaposlenost najniža, zaposlenost najviža, plaće rastu, pa onda rastu investicije i rast BDP-a. Mislim da je ovo za nas itekako hrabrujuće, onda možemo ulagati u Hrvatsku.